Pozdrav ekipa, nismo se jako dugo vidli. Već je 12. mjesec. Frende, kako vrijeme leti. Sci Fidelity Orchestra izdao novi album. Ne znam da li ste primijetili. Izdali smo dugometražni album od 13 pjesama, znači Sci Fidelity Orchestra. What up, man? Svaka čast. Holiday Special, potražite nas na YouTube ako već niste. Znači, Holiday Special je vani besplatan za vas, besplatan za cijeli svijet. Naravno, ako ste još niste subscribe-ali na ovaj kanal, bam, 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 subscribe. Morate se subscribe. Ne, nismo još ni blizu. Od kad sam počeo govoriti subscribe, doslovno se subscribe-alo 6 ljudi. Ne znam. Možda krivo, možda ne treba govoriti subscribe, možda share video. Raspored u 12. mjesecu za Sci Fidelity Orchestra je prilično pun. Pa vas sve srdačno molim da budete upućeni u naš Facebook gdje objavljujemo povremeno informacije. Znači, bit ćemo sve posud ove zime, to jest ovog adventa, najviše puta na Trgu Bana Jelačića. Znači, potražite nas u sklopu božićne bajke Powered by Mastercard ispred Johan Franka na Trgu Bana Jelačića. Nastupa Sci Fidelity Orchestra svaki tjedan. I ovaj put sa nama vrlo draga naša kolegica Tamara Korunek iz Nedelišća, Međimurka, rođena ovdje, na ovom tlu, došla na svijet. Uglavnom, ovaj puta gledamo kako je to bilo u Ludoj kući. Sa nama su bili Neven Mehun i Hrvoje Šenjug. Bilo je vrlo interesantnih ljudi na pozornici. Mnogi su bili na Super Talentu, dijelili pozornicu s nama nekad ranije. Ali bilo ih je ponovno interesantno vidjeti uživo, naravno, na jednoj takvoj zanimljivoj bini kao što je Luda kuća. Ako nikad niste bili, isplati se otići. Rene, puno hvala što si nas pozvao i ugostio. Hvala ekipi u Ludoj kući. Vidimo se neki sljedeći put. Pozdrav ekipa, evo nas ponovno Sci Fidelity Orchestra vlog. Danas idemo u Zagreb, u Ludu kuću. Luda kuća ima veze s Rene Bitorajcem, gospodin koji nam je, mislim, jedan od dvojice koji nam je tako, ja ću reći, olako dao zlatni gumb. Hvala Rene, evo vidimo se danas na večer. Naravno, žao mi je ako ste propustili ovo uživo. Možda se vidimo nekog sljedećeg ludog petka. Bam! Neće, ako niste primijetili, vozimo se u auto iz prošlosti, jedan classic car, Renault 4. Znači, novo službeno vozilo Sci Fidelity Orchestra, Renault 4. Ja bih vam pokazao sad kako to izgleda, ali malo je tu opasno, jer sam u gužvi. Dosadno u gužvi, ali i opasno. Tako da kad stanem budem ga vam pokazao izvana. Čekaj, znači to je prve 3 stvari i onda druge 3 stvari, šefe. Znači ovako, imamo sa nama Hrvaća večeras. Šenjug. Nikad s nama nije svirali, imamo Gažu. Na internetu. I onda me on pita, a ovoga, kaj? Ok, ja nisam znati koje stvari sviramo. Čuti. A ova dečka tu, znači imamo, kako si rekao, ti navijaš za njega ili... Support. Ti si support, a ti si... Da. Šta si ti? On je da. On je da. Od uvijek je bio da, ali ko klinac je bio i ne nekad. Aj. Indisponiran. Tako. Ja sam zaljevo cvijeće po kiši kad sam bio mali. Znači, potražite ih na Instagramu, dečki se zovu. Tukli su me govorili pinjata. Luxon Fuxon na Instagramu i? Adrian Leva. Adrian Leva. Adrian Leva 16. Leva 16. Adrian Leva 16. Oko puno, frende. Nice.
Kako je vani svjetlo, odnosno na unutra je mrak. Jer ona snika. Pa nije, nije ovo. I tako je završio prvi set, vjerojatno niste vidjeli kako to izgleda. Hrpa ljudi u Zagrebu, u Ludoj kući, isplati se doći pogledati. Ako želite upoznati Rene Bitorajca, casual na kavi, možete ga prepoznati po njegovoj čelenki. Ignorira totalno. Nema veze. Znači za to vrijeme Crazy house, man. Idemo van jer nemamo 3 kune. Nemamo 3 kune pa idemo van. Ko će nas počastiti sa rakijom? Zašto nikog nema? Nema niko. Nema niko. Ovo je moja ekipa, poznanici. Hi guys. Yeah, spending some time alone.